Drage sedmašice i sedmaši, dobar vam dan i dobrodošli na učenje hrvatskog jezika na daljinu. Danas ćemo malo dramiti, odnosno govorit ćemo o drami. Dakle, obradit ćemo novo nastavno gradivo, a nakon toga ćete prepoznavati elemente dramskog teksta, razumijet ćete značenje drame, te ćete razlikovati vrste drame. Što se tiče definicije drame, ona je književni tekst namijenjen izvođenju na pozornici. Što to znači? To znači da je tekst podijeljen po ulogama, te da ima didaskalije, upute glumcima i redatelju, a one su najčešće u zagradama ili pak pisane kurzivom. Evo primjera. Ovo zeleno su didaskalije, graja, seljaci se razilaze i šimurini, da znamo kome se lik obraća. Plavo označava da je tekst podijeljen po ulogama, a crno označava sam tekst. A moj Šimurina, da ti znaš koliko bi bio zaslužan za kulturu da nisi baš u Zagreb išao vino prodavati. A šta ja mogu učitelju? Nisam nija kriv što se kultura o mene očešala. Ulomak je to iz drame predstava Hamleta u selu Mrduša Donja. Nastavimo dalje. Dramske vrste, neke već poznajete. Tragedija je dramsko dijelo koje prikazuje duboke ljudske strasti te završava smrću glavnog lika. Komedija, pak, je dramsko dijelo vesela sadržaja, crta smiješne strane života i ljudi. Postoji i drama u užem smislu, to je dramsko dijelo po sadržaju slično tragediji, ali ne završava tragičnim završetkom glavnoga junaka i igrokaz. S njime ste se najranije sreli. To je dramsko dijelo namijenjeno djeci. U drami su izuzetno važni dramski sukob te dramska situacija. Dramski sukob je temelj dramskih radnji, a predstavlja sukob među likovima. Što se pak situacije tiče, ona je dio dramske radnje koje prikazuje odnos među likovima u nekom određenom trenutku. Likovi u dramskom dijelu nazivaju se protagonist i antagonist. Protagonist je glavni lik, a antagonist je lik ili skupina likova kojima se protagonist suprotstavlja. Što se pak kompozicije tiče, ona je sljedeća. Ekspozicija, odnosno uvod, zaplet, kulminacija ili vrhunac, Peripetija, odnosno nenadana situacija u kojoj se pojavljuje obrat. Zatim rasplet i u konačnici epilog, odnosno dio u kojem se glumac obraća publici. Uživajte u čitanju i gledanju dramskih dijela.